srdačno pozdravljam u ime udruge Vinogradara Trsek i želim vam dobrodošlicu na 31. po redu međunarodnu izložbu mladih vina Vincekovo 2024. Posebno pozdravljam župana Varaždinske županije, gospodina Anđelka Stričaka. Pročelnika upravnog odjela za poljoprivredu i ruralni razvoj, gospodina Dragutina Vinceka. Hrvatskog generalnog konzula u Mađarskoj i počasnog građanina grada Ludbrega, gospodina Drago Horvata. Gradonačelnika grada Ludbrega, gospodina Dubravka Vilića. Predsjednika gradskog vijeća grada Ludbrega, Darka Jagića. Načelnika općine Martijanec, gospodina Branimira Nađa. Pozdravljam i predsjednika ocjenjivačke komisije, diplomiranog inženjera Marijana Čižmešiju. Direktora Vinarskog instituta iz Pečuha, Zoltana Madarasa. Isto tako pozdravljam gradske i županijske vijećnike, te naravno još jednom želim dobrodošlicu i svima vama, vinogradarkama i vinogradarima. Za ocjenjivanje na Vincekovo 31. međunarodnu izložbu mladih vina zaprimljeno je 440 uzoraka iz Slovenije, Mađarske i Hrvatske. Uzorci su se prikupljali 6. i 7. siječnja, a organoleptičko ocjenjivanje provedeno je u periodu od 11. do 13. siječnja. Provele su ga tri komisije s po 5 degustatora. Svi degustatori imaju certifikat o provjeri znanja i sposobnosti za degustatora, što je sukladno pravilniku o organoleptičnom ocjenjivanju mošta i vina u Hrvatskoj. Predsjednik ocjenjivačke komisije bio je diplomirani inženjer Marijan Čižmešija, koji je dakle izvršio sistematizaciju i razvrstavanje uzoraka i na temelju toga je obavljeno šifriranje vina. Do predsjednici na ocjenjivanju bili su doktorica znanosti Mirela Ostrečat i diplomirani inženjer Miroslav Matovinović. Zapisničar na ocjenjivanju bio je Mladen Matijašec. Ocjenjivanje je provedeno metodom 100 bodova i konačnom ocjenom medijana, a sve u skladu s međunarodnim standardima i preporukama. Na osnovu dobivenih bodova dodijeljeno je 107 zlatnih trseka koji su postigli 85 i više bodova. Srebrni trsek dobiva 209 uzoraka vina koji su bili u rasponu od 80 do 84 boda. Brončani trsek dobiva 68 uzoraka vina u rasponu od 75 do 79 bodova, dok priznanje dobiva 12 vina u rasponu od 70 do 74 boda. Eliminiranih vina s manje od 70 osvojenih bodova bilo je 44, a razlozi su defekti u mirisu i okusu. Nakon ponovnog ocjenjivanja po 4 bijela vina i 4 crna vina, izabrani su najbolji. Najbolje ocjenjeno mlado crno vino je vino sorte Merlot, uzorak broj 387 sa 91 bodom, dok je kod bijelih sorata vina izabran Rajnski Riesling, uzorak broj 119 sa 88 osvojenih bodova. Već sam spomenula da je ovdje s nama predsjednik ocjenjivačke komisije, diplomirani inženjer Marijan Čižmešija, pa ga molim da nam u nastavku iznese svoj osvrt na ovogodišnju izložbu. Poštovani vinogradari i vinari, članove udruge Trsek, poštovani uzornici, predstavnici grada Ludbrega, susjednih općina, i predstavnici Varaždinske županije, poštovani gosti iz prijateljskih udruga s kojima Trsek već godina surađuje, sve vas skupa srdečno pozdravljam u ime i svojih kolega, ocjenjivača, enologa koji su 3 dana sudjelovali u ocjenjivanju vina za ovu današnju 31. po redu međunarodnu izložbu vina u Ludbregu. Vrijedni članovi organizacijskog odbora i ove godine prikupili su iznimno velik broj uzoraka,
iz različitih krajeva Hrvatske, ali i susjednih zemalja Republike Slovenije i Republike Mađarske. Uzorci koji su došli pred ocjenjivače, 37 različitih sorata, bilo da je bilo riječ o sortnim vinima ili mješavinama sorata, u kategoriji bijelih, crvenih ili ružičastih vina. Prikupljene su i 4 voćna vina i 10 rakija i likera. Od ukupno 260 proizvođača vina. Ocjenjivanje smo odradili po međunarodno priznatoj metodi, 100 pozitivnih bodova, u peteročlanim komisijama, a konačna ocjena za vino bila je medijana od svih 5 ocjenjivača. Ako analiziramo rezultate koje su vina postigla i uzmemo u obzir to da smo imali prilično zahtjevnu vinogradarsku godinu i sa vremenskim nepogodama i sa velikim potencijalom bolesti, mislim da su vinogradari svojim trudom, znanjem i zalaganjem izvukli maksimum po pitanju grožđa, a kasnije i time vina. Vina koja su došla pred nas mogu biti zadovoljan, harmonična su, ne previše alkoholična sa ugodnim mekanim kiselinama i naravno izraženim sortnim aromom. Većina vina još uvijek, znači, se nalazi u fazi dozrijevanja i treba će još određeni period da dosegne svoj maksimum, pritom mislim naravno na crvena vina. Kao što je već rečeno, u uži izbor za najbolje ocijenjeno vino ušla su po 4 uzorka bijelih i 4 uzorka crvenih vina. Ponovno su šifrirana pod oznakama A, B, C i D i dana ocjenjivačima da u usporednom kušanju odluče o tome koji uzorak je najbolji. Najveći broj glasova kod bijelih vina dobio je uzorak prijemnog broja 119, sorte Riesling Rajnski, koji je došao u redovnom ocjenjivanju pod šifrom 1095. U kategoriji crvenih vina najveći broj glasova u pripetavanju dobio je uzorak oznake prijemna 387, sorta Merlot, koja je u redovnom ocjenjivanju došla pod šifrom 1105. Dopustite mi da zahvalim organizatorima ovogodišnjeg ocjenjivanja na ukazanom povjerenju za vođenje ocjenjivačkih komisija i naravno želim ih pohvaliti na njihovom trudu i besprekornoj organizaciji od samog šifriranja, ocjenjivanja i organizacije ove izložbe. Čestitam svima na osvojenim nagradama. Želim vam uspješnu novu vinogradarsku godinu koju smo evo isluženo započeli prije nekoliko dana obilježavanjem blagdana Svetog Vinka. Naravno, želim vam puno dobrih vina. Živjeli! Predsjednik Vinske komisije, a nekoliko riječi će nam u nastavku reći i predsjednik Udruge vinogradara Trsek, gospodin Krešimir Horvat. Poštovani članovi Udruge Trsek, poštovani gosti, sve vas najsrdačnije pozdravljam u ime upravnog odbora i svoje osobno ime. Vino je dokaz da nas Bog voli i da nas želi da nas vidi sretne, rekao je Benjamin Franklin jedne davne godine. Nakon teške godine za vinare, mislim na 2003. Ali za sve vinare što se tiče vinograda, nakon ove izložbe vidimo da je kvaliteta vina ipak visoka. Od 440 uzoraka ocijenjeno je sa zlatnim vinom njih 107. Ovo je moja treća izložba kao predsjednika Udruge Trsek. Moja prva godina mandata, 2021. digli smo, kako je rekao i predsjednik komisije, godovni prag i svake godine mogu slobodno reći s najbrojnijom od 18 članova komisijom i također
jako kvalitetnom, mogu reći i najkvalitetnijom. Svi redom enolozi, someljeri sa poljoprivrednog instituta iz Zagreba, stvarno ljestvicu dižemo jako visoko. Također slobodno mogu reći da je neka od ovih zlatna vina sigurno će osvojiti nagradu na dekanteru u Londonu, što samo dokazuje, kao i prijašnjih godina, da je izložba vina u Ludbregu vinarima samo prvi, ali i najvažniji korak u kojem smjeru to vino ide. Ovo je veliki dan za svakog vinogradara, ali i za mještana grada Ludbrega, samog turizma Ludbreške regije kojima je to tradicija. Vrlo je važna jer od održavanja najveće izložbe mladih vina u Hrvatskoj, ove 31. proslave Vincekovanu kod Svetog Vinka, organiziramo etnogastronomske sadržaje koji su turistima sve interesantniji. Također smo uoči ove izložbe osigurali i organizirali sljubljivanje vina i sira, gdje je moderator bio gospodin Hižak, pa sudjelovanje na Banjem Voku kao destinacija, organiziranje podruma vina za Svetu Nedelju, također udruga Trsek postaje brend grada Ludbrega. Neke stvari su dio tradicije i običaja, dok žive običaje živit ćemo i mi. A neki događaji kojim sudjelom su novi, inovativni, gdje želimo biti dio razvoja turizma Ludbreške regije. Zato je važno takve stvari njegovati i uporno dalje održavati kako bi se one prenosile na buduće generacije. Udruga Trsek jedna je od najaktivnijih udruga na području grada Ludbrega. Osnovana je 1995. Konstantno radimo na promociji i promicanju vinara i vina ludbreškog kraja, a izložba je kruna rada ove naše aktivnosti kroz cijelu godinu. Da je tradicija uzgoja vina na loze i poljoprivredne i koje je proizvodnje vina duboko ukorijenjena na području Ludbreških vinogora, dokazuje i prijateljske udruge iz drugih krajeva Hrvatske, pa čak sad mogu reći iz Mađarske, koje su prisutne na izložbi osobno ili su poslali svoja vina i na taj način nam iskazali poštovanje našem radu i radu udruge. Ove godine imamo posebne goste iz Vinarskog instituta iz Pečuha s kojima želimo proširiti suradnju i na koji način želimo da nam prenesu i znanja i nova saznanja što se tiče vinove loze i proizvodnje vina. Kako sam već rekao, udruga Trsek je aktivna kroz cijelu godinu, pa ću se samo kratko, jer meni tajnik rekao da ne smije biti predugi, samo kratko osvrnuti na rad aktivnosti koje provodimo i koje smo proveli u 2023. Evo, uređujemo gore kod Svetog Vinka i uredili smo klijet, organiziramo edukativna predavanja, a na poziv prijateljskih udruga vinara iz Nadina, Kastava, sudjelujemo na njihovim izložbama vina. Također, naši članovi sudjeluju na izložbama vina okolnih udruga, gdje postižu također odlične rezultate. Naši članovi uz pomoć Varaždinske županije sudjeluju na dekanteru, organizirali smo izlet u Peću, Ormoš, Međimurje, Cesticu prošle godine. Sudjelovali smo na dva izdanja Vanjeg Voka kao jedna od destinacija. Bili smo dio hodočasničke rute Camino i ugostili hodočasnike kod Svetog Vinka. Za vrijeme Dana Svete Nedelje ugostili puno dobronamjernika, hodočasnika i ljudi kod naših podruma. Organizirali evo nedugo i blagoslov Trsak za Vincekovo, gdje smo počastili sve dobronamjernike koji su bili sa vrijeme kodosti. U planu je evo još izgradnja sjenice kod Svetog Vinka koja bi služila ne samo nama, nego svim gostima, posjetiteljima gore kod Vidikovca. To planiramo evo isfinancirati kroz natječaje Varaždinske županije i grada Ludbrega. Tu je i sudjelovanje u svim manifestacijama koje grad organizira. I to je bilo nekakvi kratak rezime što smo sve radili. Ove godine od šampiona izložbe za crna vina gospodina Vučemilovića iz Nadina, bijela vina gospodina Matijašica Mira iz Sigenca, dodjeljujemo još jednu posebnu nagradu koja će ostati i idućih godina, a to je nagrada Branko Kežman. Za najbolje ocjenjeno vino člana udruge, Trsek, a sve u čast pokojnom predsjedniku udruge, gospodinu Branku Kežmanu. Postoji samo jedan zakon pijenja, bilo kad, bilo gdje i bilo kako. Ozbiljnom vremenu, ozbiljnom čovjeku i ozbiljnom narodu, to je sasvim dovoljno.
Tako na kraju želim zahvaliti svim članovima upravnog odbora koji su odvojili puno svog slobodnog vremena da bi jednu takvu izložbu i organizirali. Želim zahvaliti i Varaždinskoj županiji, gradu Ludbregu, okolnim općinama Sveti Đurić, Mali Bukovec, Veliki Bukovec i Martijanec. Naravno, hvala ocjenjivačkoj komisiji i predsjedniku Čižmeši. Hvala i dragom gostu, počasnom građanu Dragu Horvatu što je uveličao našu veliku priredbu. Svim gostima, gostujućim udrugama koji su tu uvijek uz nas. Također, svim donatorima, oglašivačima koji su se kod nas oglašavali. Hvala vam svima i živjeli. Hvala predsjedniku udruge Vinogradara Trsek. Eto, domaćini su nam uputili dobrodošlicu, a gosti će nam uputiti pozdrave. Sa nama je udruga vinara Grost iz Velike Gorice, u čije ime će nam se obratiti gospodin Mijo Jakonić. Dobar večer svima, lijepo vas sve pozdravljam u ime članova udruge vinara i vinogradara Grost iz Velike Gorice, iz našega ravnoga Turopolja. Evo, čestitam bi organizatoru udruge Trsek na ovakve lepoj i dobroj izložbi vina koji svake godine. Čestitam svima koji su dali vina na ocjenjivanje i koji su dobri nagrade. Želim vam uspješnu i dobru novu vinogradarsku godinu. Živjeli. A molim bi sada predsjednika da mu vručim skrbi poklon. Hvala lijepo. A sa nama je i gospodin Berislav Sušanj, predsjednik udruge prijatelja Ruž, Grozja i Vina Kastav. Dobro večer. Nažalost, predsjednika Berislava iz udruge Belica nije sa nama danas i nije mogao doći, ali ja ću vam svoje ime i u ime članova udruge Belica zaželjeti dobrodošlicu na ovaj lijepi događaj. Želim se zahvaliti udruzi Trsek što nas svake godine pozove i što smo postali evo već dugogodišnji prijatelji. Želim vam svima čestitati na građenim vinarima koji ste osvojili neke nagrade i želim svima dobru zabavu i da se danas svi lijepo tu skupa zabavimo. I molim se predsjednika da mu uručimo jednu. Sa nama je i gospodin Vedran Viketa, tajnik udruge vinogradara i vinara Nadin iz Nadina. Dobro večer svima, evo ja sam prvi put ovdje u ovom lijepom gradu, u ovom lijepom mjestu, u ovom predivnom ambijentu. Predstavljam udrugu vinara i vinogradara Nadin. Naš predsjednik gospodin Tomislav Blavić je spriječen ovaj puta prisustovati u ovoj manifestaciji, ali evo u ime svih naših članova, naše udruge iz Nadina, Zadarske županije, pozdravljam vas sve, želim da se lijepo zabavite i još jedanput čestitam svim nagrađenima. I naravno jedan prijatni poklon iz naše udruge, vaše predsjednika. Iz politike ovdje, jer danas vino nije samo nešto što uživaju vinari, nego je to i jedan turistički brend, tako da je dobro spojiti jednu i drugu stranu. U svakom slučaju čestitam svim dobitnicima nagrada i
želim vam dobro zabavu večeras. Hvala. Sa nama su i predstavnici Gračkog Grozdjaka iz Svetog Đurđa. U njihovo ime obratit će nam se gospodin Marković. Dobro večer svima. U ime udruge Grački Grozdik, svoje osobno ime, zahvaljujem se svima kad smo se pozvali, svim nagrađenima, čestitom na nagradama. Hvala. Sa nama je predsjednik Vinarskog instituta iz Pečuha, gospodin Zoltan Madaras, koji će nam se obratiti na engleskom jeziku, ali vjerujem da to neće biti problem, da ćemo ga svi razumjeti. So, ladies and gentlemen, thank you so much for the invitation to be here today. It's a very important occasion for us, and that's why I would like to thank you again to Mr. Horvath to invite us for this evening, because in our institute, the Grašavina, the Olasvizling, as you call it, it's very important. In the next couple of years, we will be focused on it. So we are looking for the partners, and we would like to work together with you in the variety research of the Grašavina in the future. And that's why I would like to ask to be a bridge between Ludberg and our institute to Mr. Drago Horvath, our general consul, who gets the connection and organized the last year you were in our institute. And we hope it wasn't the last, only just the first occasion when you were here, when you were in our place. Thank you so much. Preskočili smo udrugu Pinta Novi Marof, u čije ime će nam se obratiti gospodin Mario Šafra. Dobro večer svima. Evo sve vas lijepo pozdravljam u ime udruge Pinta iz Novog Marofa. Čestitam domaćinu na prekrasnoj organizaciji. A također čestitam svima nagrađenima, posebno onima sa zlatnim medaljama. A ujedno koristim priliku, udruga Pinta ima u udruzi Pinta u sklopu je nas 7 udruga koje organiziraju Zlatnu kapljicu. Pa evo, početkom 4. mjeseca bit će i kod nas organizirana Zlatna kapljica, pa evo, sve skupa vas lijepo pozivam. Još jedanput čestitam svima, hvala lijepa. S nama je i načelnik općine Martijanec, gospodin Branimir Nać, koji će nam također uputiti nekoliko riječi. Poštovane dame i gospodo, dragi vinogradari, cijenjeni članovi ocjenjivačke komisije, uvaženi gosti i uzvanici, sve vas najljepše pozdravljam. Evo, ova 31. izložba mladih vina ovdje u Ubregu, kao i 30 prije nje, samo se jedan kratki presjek, jedna slika kakva je bila godina u smislu vinogradarstva prije nje. No nije najvažnije to što imamo 30 slika, nego što imamo 30 slika u kontinuitetu i ono što možemo reći da je 30 godina vinogradarstvo Ubreškog kraja raslo, napredovalo i svi oni koji ste malo stariji možete se prisjetiti da kako ste tehnologiju koristili prije 20-25 godina, kako ste opremu kupovali i koristili, koliko ste znanja imali, koliko ste bili spremni za nove informacije, nova saznanja, a koliko je to tek sad. Mislim da je svi oni koji su spremni na nova znanja, svi koji su se spremni prilagoditi trendovima, mogu biti samo dobri vinogradari. 2023. godina upravo je to prikazala, zato jer je priroda pokazala svu svoju čudljivost, ali i snagu. I samo oni koji su koristili
i bili spremni disciplinirano koristiti agrotehničke mjere koje im je struka savjetovala, mogli su donekle uspjeti sačuvati i kvantitetu i kvalitetu grožđa, samim time i vina koje danas ovdje izlažete. Ja bih danas čestitao svim vama koji ste se ovdje natjecali na ovoj izložbi, naravno najveće čestitke idu šampionima ove izložbe. Hvala lijepa. Gospodinu Nađu, a obratit će nam se i hrvatski generalni konzul u Mađarskoj i počasni građanin grada Ludbrega, gospodin Drago Horvat. Poštovane Ludbrežanke, poštovani Ludbrežani, poštovani prijatelji Ludbrega, danas je vrlo važno biti u Ludbregu iz nekoliko razloga. Vi znate da je tradicija naših starih vinogradarstvo i vi samo prenosite ono što su vam djedovi i očevi ostavili u nasljeđe. Kažu mudri ljudi, bolje da izumre mjesto nego običaj. Naravno da mi je drago da je ovdje nazočan i naš župan Stričak, gradonačelnik Bilić, a predsjednik udruge Trsek, gospodinu Horvatu, želim puno uspjeha u njegovom radu, a on se već pokazao vrlo uspješnim. Znači, uspostavio odličnu suradnju sa institutom iz Pečuha, s gospodinom Zoltanom Madarašom. To je institut koji je drugi u Europi, šesti u svijetu po tehnologiji dobivanja vina. Znači, možete uvijek od boljih učiti. Svi ste pobjedili koji ste danas nazočni. Naravno, moje iskrene čestitke zlatnima, srebrnima, brončanima, a oni koji to nisu, ne znači da iduće godine će biti zlatni. Znači, nikad nemojte odustati. Živjeli Ege Šegedre i puno uspjeha u daljnjim proizvodnji vina. Hvala, živjeli. Hvala gospodinu Horvatu. Ono što naslijedi je pozdravna riječ gradonačelnika grada Ludbrega, gospodina Dubravka Bilića. Evo, zahvaljujem, poštovani župane, poštovani konzule, drage vinogradarke, vinogradari, predstavnici medija, svi nazočni, sve vas našo pozdravljam na ime grada Ludbrega. S obzirom da ovo već traje odgovorni pozdrav kao aktualni sat na našim sjednicama ili više duže, a ja sam malo kasnije, ovdje ja ću sad stvarno skratiti. Najprije bih želio čestitati svima vama na trudu uloženom tijekom cijele godine. Evo, čuli smo od predsjednika Općiničkog suda koliko je to bila teška i izazovna godina. Unatoč tome, niste odustajali, vjerujete u to što radite, volite to što radite i to je ono zapravo što je najvažnije za vas kao vinogradare. A ono što je najvažnije za nas kao grad Ludbreg je da imamo izvanrednu suradnju sa vašom udrugom, da vaš proizvod, vino, za nas nije samo vino, nego je za nas zapravo temelj razvoja vinskog turizma. I što ste vi bolji, nama su perspektive da budemo što bolji u vinskom turizmu veći. Zato vas podržavamo, zato podržavamo sve vaše akcije, od ovih 30, odnosno 31 izložbe koje su iza nas, od vaših manifestacija koje organizirate tijekom godine, ali i svemu onome što zajednički radimo. Želim da tako nastavimo i dalje. Svima vama želim puno uspjeha ove godine, da opet proizvedete dobra vina, da uživate u proizvodnju vina, da na kraju uživate u vinima, vi i vaši prijatelji, vaši obitelji. I to je ono što je najvažnije, da ono što radite zapravo vam donosi zadovoljstvo i da opet se vidimo druge godine ovdje. Želim vam uspješnu ovu vinogradarsku godinu i još jednom čestitam vam svima koji ste izložili svoja vina na ocjenjivanje. Živjeli. Hvala gradonačelniku i zamolit ću ga da ostane ovdje s nama radi podjele nagrada. Po nastavku pozivam i župana Varaždinske županije, gospodina Anđelka Stričaka, da nam se također obrati s nekoliko prigodnih riječi. Dobar večer svima, poštovani vinogradari, vinari, sve vas najsrdačnije pozdravljam u ime Varaždinske županije.
u ime svojih suradnika, zamjenice Silvije Zagorec, predsjednika Županijske skupštine gospodina Križanića i ovdje prisutnog pročelnika za poljoprivredu gospodina Vinceka. Poseban pozdrav upućujem brigadiru Hrvatske vojske Dragi Horvatu, našem sada aktualnom konzulu Pečuhu, a prije toga je obnašao dužnost vojnog atašea u Kini. A osim njega u diplomaciji imamo još jednog veleposlanika, to je gospodin Hrastić u Japanu, tako da možemo reći da ovaj kraj je i bogat po tim diplomatskim ljudima. Pa evo, pozdrav svima njima. Ovo danas vrlo dobro, nego možemo reći odlično. Kad sve to pogledamo, zbrojimo, oduzmemo, govorimo o zaista jednom velikom trudu, umijeću, puno ljubavi i volje u to sve trebalo ugraditi, kako vi, vinogradari i vinari, da bi proizveli sva ta kvalitetna vina, a isto tako, vjerujte, puno treba i volje, umijeća, a i slobodnog vremena i odricanja kod vođenja udruga. Bez obzira koje se udruzi radilo, pa evo čestitam predsjedniku Horvatu, predsjedniku ove udruge, a između ostalo županijskom vijećniku, da stigne sve to ovam dobro, ne dobro nego odlično, kako su rekli, odraditi. Varaždinska županija, to je danas već bilo naglašeno, nastoji poticati sve to, to nisu neki veliki iznosi, ali to su, ja bih rekao, iznosi pažnje, da cijenimo sve ono što vi radite i poduzimate. Prošle godine, zahvaljujući angažmanu našeg upravnog odjela i pročelniku Vinceku, zaštitili smo bučino ulje. Ove godine do trećeg mjeseca vjerujem da ćemo na europskoj razini zaštititi ludbreški hren. Uglavnom imamo nekih 18 poljoprivredno-prehrambenih proizvoda pod zaštitom, da li nacionalne ili europske razine. A taj broj već dovoljno govori o vrijednim našim ljudima. Danas, ovdje kad samo pogledamo ove stolove, koliko je to flaša, koliko je uzoraka, ovi hrabri valjda se budu odlučili to sprobati, mi manje hrabri budemo išli doma ranije, ali sve to daje jedan posebni duh, štih našoj županiji, da smo među najrazvijenijim, da smo među najempatičnijim, da smo uvijek spremni uskočiti u pomoć svima, odnosno uvijek biti prvi. Tako je bilo od navijek. Stoga, evo da nadužim, još jednom čestitke svima, čestitam udruzi i Međunarodnu izložbu mladih vina Dubrovnik proglašavam otvorenom. Hvala županu. Ono što nam u nastavku slijedi je uručenje nagrade ovogodišnjim dobitnicima priznanja i šampionima izložbe. Molim da nam se pridruži ovdje gospodin Matijašec Miroslav, čiji je Rajnski Rizling ocijenjen najboljim bijelim vinom izložbe. Stjepana Vučemilovića da nam se pridruži jer njemu uručujemo nagradu za najbolje crno vino izložbe. Radi se o sorti Merlot. Cijenjeno vino od člana udruge Trsek koja nosi naziv nagrada Branko Kečman. Kao prvi dobitnik navedene nagrade pod ovim imenom upisao se gospodin Mladen Matijašec.
ako nema, nije se na vreme pobrinuo za čašu. Ok, evo ja ću pozvati još jednom župana da onda svi zajedno nazdravimo. Imamo svi. Yeah.